Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić. Počinje Dnevnik N1. Završena sigurnosna konferencija u Minhenu. Europska unija kreće u hitnu zajedničku nabavu streljiva za Ukrajinu. Sutra o tome u Briselu sastanak ministara vanjskih poslova. Gost Dnevnika je stručnjak za sigurnost Mirko Bilandžić. Evo što još donosimo. Odvjetnica Lina Budak u velikom intervjuu za N1 objasnila svoj slučaj borbe s hrvatskim zdravstvenim sustavom. Pozvala državno odvjetništvo i etička povjerenstva da istraže propuste liječnika. Moje zdravlje je upropašteno propustima klinike za tumore. Dakle, ja se 10 punih mjeseci ne liječim. Ja sam tek pred 3 tjedna operirana. Moj karcinom je u 3. stadiju. Meni je potrebna hitna kemoterapija do kraja ovog mjeseca. U Hrvatskoj se ne provode sudske odluke o izdvajanju djece iz nasilnih obitelji jer u domovima nema mjesta. Ministarstvo problem planira riješiti širenjem mreže udomitelja. Uživo iz Splita sa skupa građana gradskog kotara Spinut, koji su protiv odlaganja otpada iz centra grada u svom kvartu. Uživo iz Rijeke, 40. međunarodnog karnevala. Središtem grada prošlo 9000 maškara u više od 90 karnevalskih grupa. Završena je trodnevna sigurnosna konferencija u Minhenu. Europa je shvatila da se mora više naoružati, ne samo zbog pomoći Ukrajini, nego i vlastite zaštite. Za sada raketna razaranja trpi samo Ukrajina, a Europa i Rusija časte se uvredama. Na zaključak francuskog predsjednika Macrona kako želi poraz Rusiji, Moskva je odgovorila da pamti sudbinu Napoleona Bonaparte. Zajednička nabava streljiva za Ukrajinu nakon Minhena tema i za ministre vanjskih poslova EU u ponedjeljak u Briselu. Zelenski and Ukrainians have a lot of applaudissement and not enough ammunition. That's the paradox. They need to be less applaud and better supply with arms. Ideja je žurno proširenje proizvodnje oružja po uzoru na nabavu cjepiva za COVID. From the European level, we have financed advanced purchase agreements. We could do the same with the European defense industry so that they can build their production lines faster and wider and speed up the production. I nije to samo proizvodnja streljiva za Ukrajinu. Rusija dnevno ispali granata koliko ih EU proizvede u mjesec dana. Cijela ta ideja je ne samo iz potreba onoga što Ukrajina traži od zapadnih zemalja, nego i želi napraviti jedan kompatibilan sustav koji bi jačao obrambene sposobnosti država članica, i tu i Hrvatska i sve ostale zemlje imaju i mogućnost, a isto tako i želju da participiraju. Ono što ukrajinski predsjednik Zelenski već neko vrijeme traži su borbeni avioni. Velika Britanija podržava zahtjev. Trenirat će Ukrajince na avionima s NATO standardom. Because this is about giving Ukraine the means to defend themselves and win this war. That's about more air defense, it's about armored vehicles, it's about long-range weapons. The UK is out in front in all of these things, and it's important that we continue to do so and lead, because we all want to see Ukraine succeed. Amerika je napustila sigurnosnu konferenciju u Minhenu zabrinuta da Kina ne želi uspjeh Ukrajini. A growing concern on our part that China is considering providing lethal support to Russia in its aggression against Ukraine. And I made clear, as President Biden has, almost from day one with President Xi, that would have serious consequences in our own relationship. Želim poraz Rusije u Ukrajini, ali uvjeren sam da kraj neće biti postignut vojnim putem, rekao je francuski predsjednik Macron i razljutio Ruse. Oni su mu odgovorili da Moskva i dalje pamti sudbinu Napoleona Bonaparte, aludirajući na njegov poraz u Rusiji. Optužili su francuskog predsjednika za dvoličnu diplomaciju prema Kremlju, s čijim je vodstvom više puta tražio sastanak. Govora o mirovnim pregovorima ima godinu dana od rata nema. Katarina Brečić, N1.
O ovoj temi u nastavku razgovaram sa sigurnosnim stručnjakom i profesorom na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, Mirkom Bilandžićem. Dobrodošli. Hvala lijepa. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Kako komentirate ovu najavu Europske unije da će donijeti zajednički plan nabave streljiva kako za Ukrajinu, tako i za jačanje obrambenih sposobnosti Europe po uzoru, po modelu kako je nabavljeno i cjepivo? Pa ja bih kazao da događaj ta Minhenska konferencija i ova današnja, odnosno koja je tek završena, ima jedan, ja bih rekao, značaj u kontekstu toga što se događa, dakle, te jedne bestijalne, protupravne, nemilosrdne ruske agresije na Ukrajinu. Naime, na toj 43. konferenciji 2007. godine Vladimir Putin je prvi put najavio taj ekspanzivni pohod na svijet, gdje ga, nažalost, Zapad nije ozbiljno shvatio, iako već godinu dana nakon toga u Gruziji prvi put operacionalizirao tu agresivnu ekspanziju. Dakle, ovo danas što imamo, dakle, Europa je odlučna da onemogući Putinovu pobjedu bilo kojeg tipa u Ukrajini, odnosno da omogući Ukrajini da se efikasno obrani u toj agresiji. Naravno da je taj rat koji sad već traje godinu dana, koji prelazi se više na rat iscrpljivanja, troši dramatične i ljudske i materijalne resurse, da on ide u određenoj mjeri, kako je bojno polje u pitanju, dakle, u fazu rata iscrpljivanja, što naravno znači da vojna logistika i da naoružanje postaje dakle presudan faktor. S druge strane, naravno, to ima i odlučnu političku dimenziju, a to je odlučan stav Europe da bude ujedinjena i da bude na strani civilizacije, da bude na strani napadnutog i da omogući, dakle, i na taj način, dakle, Ukrajini da se obrani u ovom ratu, jer gdje po svim parametrima Ukrajina i pobjeđuje u ovom ratu, jer minimalno nije. Ali ne nazire se kraj tog rata. Evo kako komentirate izjavu francuskog predsjednika Macrona, koji je rekao da on naravno priželjkuje poraz Rusije, ali da ne vidi mogućnost vojne pobjede, nego potrebu nekog mirnog na kraju rješenja, i čak je dodao: sve druge opcije koje nisu Putin trenutno mi u Rusiji djeluju gore. A onda su ga iz Rusije čak kritizirali, pa ga podsjetili kako je Napoleon završio. Ono što znamo sigurno da svi eksperti koji se bave rusologijom i ruskim studijama, ne od jučer, dakle, imaju, ja bih kazao, puno različitih mišljenja i puno neslaganja. Ali ono što se svi bezuvjetno, dakle, ja bih gotovo aklamacijom slažu, a to je da je najveći izazov za međunarodnu sigurnost nije Rusija sa Putinom, već Rusija poslije Putina, odnosno poslije ovog režima. Ja bih kazao da u tom kontekstu izjava predsjednika Macrona ima svoje utemeljenje i da je to zasigurno jedan od najvećih izazova za međunarodnu sigurnost, bez obzira na ishod ovog rata u samoj Ukrajini. Ono što također je, nažalost, točno da mi nemamo nikakve indikatore da je bilo kakav mirovni sporazum ovog trenutka u Ukrajini na vidiku. Naravno, svaki rat završi, pa će završiti i ovaj. Meni se čini da tri su razloga kako će on završiti. Prvi je, dakle, sama situacija na bojnom polju. Sada vidimo da se to bojno polje gotovo i ne pomiče. Dakle, i da nema nekih velikih vojnih pomaka. S druge strane, u određenom trenutku dođe u društvenosti do zasićenja samog rata, do zasićenja ubijanjem. I treće, meni se čini, što bi moglo ubrzati završetak ovog rata, to su širi geopolitički interesni odnosi, ali naravno to prelazi okvire same Ukrajine. Kina je pozvala na kompromis i završetak rata, ali to se tumači kao bliskost ruskom stavu. Kina zasigurno ima jednu, ja bih kazao, specifičnu poziciju u ovoj situaciji kao moćna država, kao jedan, ja bih rekao, ne saveznik, ali bitan partner i naklonjen Ruskoj federaciji. S druge strane, ima to jedno rivalstvo sa Zapadom, prije svega Amerikom. I meni se čini da Kina, ali ne samo Kina, postoje još neke države koje imaju potencijal sa prijedlozima za različite tipove mirovnih rješenja. Ono što naravno znači da taj mir je jedino moguć uz poštivanje načela međunarodnog prava, dakle, to znači uz poštivanje teritorijalnog integriteta. Da li je tako nešto Ukrajine, da li je to nešto, to je minimum, dakle, ispod toga Ukrajina neće pristati. No? Teško je zamisliti da će Putin pristati. To je točno, to znači da možemo raditi scenarije o efikasnosti i učinkovitosti takvih mogućih mirovnih inicijativa, ali meni se čini da kad pogledamo taj rad u cijelosti i njegovu genezu, njegove strukturalne trostruke, ja bih rekao, uvjete, da će bilo koji tip mirovnog sporazuma završiti sa onim uzrocima, odnosno, ja bih rekao, onim čimbenicima koji se mogli razriješiti da ne dođe do rata. Mm-hmm. I tu su zasigurno tri stvari presudne.
prvo je orijentacija i pravo Ukrajine na izbor svoje budućnosti, što naravno ima samo jednu legitimnu dimenziju, a to je vojni status Ukrajine o kojem se može pregovarati. Drugo je unutarnje ustrojstvo i ustavna reforma same Ukrajine zbog 17% ruskog stanovništva koje živi u Ukrajini. I treća stvar je strateško pitanje Krima, koje je jedno zaista kompleksno pitanje. I što se tiče geografske, povijesne dimenzije, što se tiče međunarodnog prava i teritorijalnog integriteta Ukrajine danas, odnosno od Drugog svjetskog rata ili nešto kasnije, i što se tiče naravno situacije da je to bilo područje u stvarnosti koje koristila kao stratešku bazu Crnomorske flote Ruska federacija. Koliko će Zapad ići daleko u podršci Ukrajini kad je riječ o oružju? Evo, uporno Zelenski traži i borbene zrakoplove. Velika Britanija je sad izrazila spremnost u Minhenu i na to? Zapad je, ja mislim da je to jedna od tri presudne točke u ovom cijelom procesu, a to je takva odlučnost Zapada da podrži Ukrajinu. To je, meni se čini, i najveća pogreška u svim tim obavještajnim pripremama i procjenama Ruske federacije u pripremu rata. Ruska federacija nije očekivala takav odlučan odgovor Zapada, koji je rezultirao, ja bih rekao, ne samo sankcijama, već i političkom izolacijom Ruske federacije. I s druge strane, Zapad će sigurno, koliko god bude trebalo, podržavati vojno, tehnološki Ukrajinu, da se obrani i da u konačnici da pobjedi u tom ratu. Što će to sve uključivati? Naravno da tu postoje i tipovi oružanih sustava koji su sami po sebi rizik. Vojno zrakoplovstvo je sigurno jedan od tih elemenata i ono zasigurno taj Zapad onda više približava, nažalost, mogućem izravnog sukobu sa Ruskom federacijom koja ima tu prevlast što se tiče vojne komponente. Ali u konačnici meni se čini da taj proces može završiti time da Ukrajina od Zapada dobije i zrakoplovstvo. Sutra se u Briselu sastaju ministri vanjskih poslova članica Unije upravo oko ovog plana ubrzane proizvodnje streljiva. Premijer Plenković je rekao da Hrvatska u tome može i želi sudjelovati. Koliki su naši proizvodni kapaciteti? Hrvatska je članica zapadnih saveza koji su na strani Ukrajine. Logično da će Hrvatska u tome sudjelovati. Naravno, mi imamo ograničene proizvodne kapacitete, ali ti ograničeni meni se čini da imaju svoju ulogu i prije svega imaju svoju političku ulogu i odlučnost Hrvatske da zaista stane na stranu nemoćnoga, napadnutoga je onaj koji je žrtva i ja bih rekao da je to ozbiljan državnički potez. Hvala vam na gostovanju, profesore Bilandžiću, u Dnevniku. Hvala vama. Broj poginulih u razornom potresu u Turskoj iznosi gotovo 41 tisuću, objavila je Uprava za katastrofe i hitne slučajeve. Danas završavaju operacije traganja za preživjelima, te će se nastaviti u samo dvijema turskim pokrajinama. Razorni potres magnitude 7,8, koji je 6. veljače pogodio granično područje između Turske i Sirije, pratilo je više od 6000 naknadnih udara. Tlo je podrhtavalo svake 3 do 4 minute, a oko 40 naknadnih potresa bilo je magnitude 5 ili jače. I danas je to područje pogodio potres magnitude 5,2. Do sada se urušilo ili je teško oštećeno 105 tisuća zgrada i one će biti srušene, a više od 1.200.000 ljudi ostalo je bez domova. Ostanite s nama do kraja Dnevnika, pogledajte i ovo. Uživo iz Rijeke s 40. međunarodnog karnevala, središtem grada prošlo 9000 maškara u više od 90 karnevalskih grupa. Odvjetnica Lina Budak, čiji slučaj posljednjih dana potresa hrvatsku javnost, razgovarala je s Milom Moralić u Točki na tjedan o svemu što je doživjela pokušavajući se liječiti u okviru hrvatskog zdravstvenog sustava. Pozvala je i glavnu državnu odvjetnicu da se pozabavi njezinim slučajem, ali i etička povjerenstva. U intervju je prepričala kronologiju svog slučaja, ali odgovorila ministru Berošu koji je doveo u pitanje njezine motive da o svemu izađe u javnost. Moj motiv je, moje zdravlje je upropašteno propustima klinike za tumore. Ja se 10 punih mjeseci ne liječim. Ja sam tek pred 3 tjedna operirana. Moj karcinom je u 3. stadiju. Tumor je višestruko se bio povećao. Moje zdravstveno stanje je
jako loše. Meni je potrebna hitna kemoterapija do kraja ovog mjeseca. Ja sam zgrožena noćnim mailom poslanim mi u gluho doba noći od predstojnika klinike za onkologije gospodina Stjepka Pleštine, koji prvo kaže da se divi njemačkom kirurgu koji je prije operacije sa mnom razgovarao o zahvatu sat i 20 minuta, da je to njegov kirurg da bi mu dao otkaz ili da bi mu naplatio po odvjetničku. Nema on svoje kirurge. To su još uvijek javne bolnice koje mi plaćamo, tako da zaista nevjerovatno što su ljudi u stanju napisati. Htjela bi da nekako bar kratko prođemo kronološki što se dogodilo. Mi smo svi dobro informirani, ali zbog gledatelja. Vi ste zapravo na prvi pregled otišli u Medikol. 24.3. u četvrtak otišla sam u Medikol na pregled. Tamo je utvrđeno na mamografiji i ultrazvuku da postoji temeljita sumnja radi koje je potrebno obaviti biopsiju. U ponedjeljak 28. ožujka, dakle nakon 3 dana, otišla sam u kliniku za tumore kod doktora Andreja Rota, koji je napisao da se radi benigno je o dobročudnom procesu i poslao me na pretrage. Sada, temelju tog nalaza iz Medikola je on napisao da se radi... Dobro. Čini mi se sada, post festum, da je tu prva greška. Uh-huh. Dakle, da doktor Roth nije uočio ozbiljnost mog zdravstvenog stanja. Ja sam promptno obavila sve pretrage. Obavila sam između ostalog i ključnu pretragu 7.4. Uh-huh. biopsiju dojki. Uh-huh. S obzirom da poziv nisam dobivala, 11.4. dakle nakon 5 dana odlazim u kliniku za tumore, odlazim na šalter, dobivam hrpu nalaza raznih od EKG-a, EEG-a, krvne slike. Znači to je bilo svega. Veći broj nalaza. Da, papire, ovih, sve koje ministar kaže da se inače ne dobivaju na šalteru. Da se ne dobivaju, eto meni su dali, a ne znam kako, to će objasniti valjda neka institucija, možda da kad nije bilo u stanju 2 mjeseca, u sljedećih 2 ili 22 ili nakon moje smrti možda. Ne znam što bih rekla sada. Dakle, dobivam nalaze. Dobivam između ostalog 2 nalaza vezano uz biopsiju dojke. U jednom od tih nalaza citološkom piše da nema nikakvih negativnih, lošeg nalaza, da se ne vide nikakve maligne stanice. Ispričavam se, zbog nisam se mogla sjetiti. Dakle, da nema malignih stanica. Znači, u tom trenutku ste na neki način i ohrabreni s time što ste imale u rukama. Ali dalje, odlazim, imam rezerviranu pretragu u klinici za tumore 14. travnja. Dakle, magnetska rezonanca. Javljam njim vezano uz njihovu uputu usmenu i vezano uz ono što piše u ovom formularu, da nažalost nisam dobila menstruaciju i što da radim. Oni mi kažu, gospođo, piše vam na formularu, ukoliko radite magnetsku rezonancu dojki, pregled se isključivo radi 5. do 10. dan od prvog dana menstruacije. Odgađamo vam zbog toga pretragu. Na to sam ukazala ministru. Rekla sam, 8.12. pogrešni su vam formulari. Mm-hmm. I tu je propust doktora Rota što me nije poslao na hitnu magnetsku rezonancu. U 11. mjesecu sam dobila menstruaciju, međutim otišla sam na pregled srećom na magnetsku rezonancu u Medikol. Tamo mi je jedan vrlo savjestan liječnik, onaj isti koji je 24. ožujka napisao sumnju, temeljitu sumnju na moju eventualno tešku bolest. Tada je utvrdio da mi nedostaje patohistološki nalaz biopsije. Ja napominjem da sam naknadno saznala da je taj nalaz od punkcije dojke, dakle od 7. travnja, leži negdje u klinici za tumore od 19. travnja 2020. Da ponovimo samo, neke rezultate biopsije ste dobili, nedostajala je ta jedna. Tako je. Dakle, da je nedostajala i nitko me nije zvao, a prethodno sam došla sama su asponte, došla sam po nalazi, nalazi su mi predali. Referiram se na baš iz gospodina Pleštine, iz njegovog maila koji kaže da ja čekam nalaz biopsije, ne bi čekao da me netko nazove. Vi ste dobili neke nalaze biopsije, jedan niste. To je tako također, je, dakle, nisam dobila patohistološki nalaz. Ja nije potrebno da pacijenti završe studij medicine.
da bi znali koje sve papire trebaju dobiti. Ja sam se promptno podvrgnula pretrazi na koju sam poslana i klinika koja me uputila na tu pretragu, klinika koja je tu pretragu obavila, je dobila nalaz da ja bolujem od maligne bolesti. Naravno, ovo što tvrdi profesor Pleština je potpuno neprihvatljivo. Dakle, ton njegovog pisma, no. On tvrdi da on ne bi čekao. Ja nisam čekala. No. Ja sam poduzela sve da dobijem što prije nalaz. Rečeno mi je da su mi svi nalazi predani i da nijedan drugi nalaz nije u nekoj izradi. Kako ste vi na kraju došli do tog nalaza? Doslovce fizički ste otišli? Fizički, dakle... Nakon što vam je rečeno u Medikolu da on postoji, dakle, odnosno da nedostaje. Da nedostaje nalaz. Ja sam otišla 21.11. u kliniku za tumore. Dakle, opet promptno. Kod mene, u mom postupanju nema nikakvog odlaganja. Dolazim na šalter, pitam medicinsku sestru, oprostite, da li je možda u međuvremenu došao još kakav nalaz? Ne, gospođo, dobili ste sve nalaze. Ja sam rekla, molim vas, da li biste bili ljubazni pogledati u kompjuter? Ona je tada rekla nešto u smislu da baš gnjavim. Ja sam rekla, molim vas. Drugi liječnik mi je rekao da mi fali nalaz, pretrage koju sam obavila davni dan. Onda ipak smilovala se, pogledala je u kompjuter i našla nalaz. Kada je isprintala nalaz, kad sam ju zamolila da mi preda nalaz, da vidim kakav je nalaz, tada mi je sestra rekla, nalaze ne dajemo pacijentima. Pa sam pitala, pa kome dajete ako ne pacijentima? Nalaz mog tkiva. Tada mi je rekla medicinska sestra da nalaze isključivo daju liječnicima. A prije toga ste predigli onih svih 10 ili 12 koliko ih je bilo? To je potpuno rasulo u organizaciji. Dakle, kad sam došla unutra, prvo pitanje doktora Andreja Rota je bilo da li sam završila ciklus. Pitala sam ga na kakav ciklus misli, da ne razumijem pitanje. On je pogledao datume, 3. mjesec pa 11. Pitao je da li ste završili svih 6 kemoterapije ili ste tek na 5. Ja sam ostala bez teksta. Rekla sam da mi nije dobro, da molim da sjednem. Usput ću reći, samo kao prikaz atmosfere. Dakle, ja kad sam ulazila u sobu doktora Rota, ta soba je puna vrećica sa poklonima. Tako da je moj prvi dojem, osjećala sam se iz prve posramljeno što sam došla praznih ruku. Ja sam ga pitala da li sam ja možda pogriješila što ja nisam nazvala svog prijatelja, liječnika koji radi nekoliko ambulanti do njegove, pa ga zamolila da nazove doktora Rota, da doktor Rot pogleda da li je došao kakav moj nalaz i da se počne baviti mojim slučajem. Doktor Rot je rekao, da, trebali ste ga nazvati. Snimku cijelog intervjua s Linom Buda koji traje više od sat vremena možete pogledati na našem portalu n1info.hr. Sud u Koprivnici još prije 5 mjeseci donio odluku da se dvoje djece u dobi od 2 i 3,5 godine izmjeste iz obitelji i da ih se preseli u dom u Nazorovoj u Zagrebu. Ali tamo nema mjesta pa su djeca još uvijek u obitelji u kojoj očito ne dobivaju odgovarajuću skrb. Dio je to problema u sustavu socijalne skrbi u kojem se po tko zna koji put najavlju reforme, no rješenje se još ne nazire. Domovi za nezbrinutu djecu pucaju po šavovima i to više nije novost. Tijekom prošle godine u domovima je bilo smješteno oko 600 djece. No što kada zbog nedostatka mjesta dijete mora ostati u nasilnoj obitelji? Kad se nešto dogodi, onda se cijela zemlja digne na noge, sustav, ljudi stanu pred kamerom. Da je napravljen propust ili da je nešto krivo napravljeno u samom centru za socijalnu skrb. Dom u Nazorovoj može smjestiti 60 djece, a trenutno ih je tamo 85. Zahtjeva ima i višestruko više. U situaciju u kojoj potrebe ima više nego smještenih kapaciteta je i Dom Klasije u Osijeku. Brinu o djeci bez roditeljske skrbi na području cijele županije. Svakodnevno nam pristižu zahtjevi, znači to su sad već onako na dnevnoj bazi. Od 2, 3, 5, 7, 9 djece, što je iznimno teško za realizirati. Naravno, kad je dijete u ugrozi, u opasnosti, da
putem žurne mjere kada se izdvoji da ga mi primamo bez obzira imali smještajni kapacitet ili nemali za njega. Potrudimo se da mu to osiguramo. Ministarstvo je ranije odgovorilo da spomenuta djeca iz Koprivnice nisu u situaciji žurnog izdvajanja i da ako se to dogodi, bit će smještena na odgovarajući način. Dakle, ako vi nemate gdje smjestiti dijete ili ako nemate gdje smjestiti odraslu osobu koja ima poteškoće ili ako nemate gdje poslati dijete koje ima probleme u ponašanju, vi dovodite do problema koji postaje sve veći i veći s vremenom. Jel? I onda ako se taj broj povećava, kao što se povećava, sad kažu da ih ne znam, samo u jednom centru ne znaju gdje smjestiti 500 tih djece koje se nalaze pod nadzorom, mislim to je strašna, strašna situacija koja može samo eskalirati. Jedno od rješenja je i udomiteljstvo. Iz ministarstva kažu da je prošle godine bilo 30% više prvih dozvola za udomiteljstvo nego prije 4 godine, njih 166. Žele poticati takav način pružanja odgovarajuće skrbi djeci koje je to potrebno. Uputili smo prijedlog da se poveća naknada za rad udomitelja za 600% osnovice, odnosno za 420 eura tijekom trajanja udomiteljskog dopusta. Time želimo privući mlađe zaposlene udomiteljske obitelji koje bi bile spremne pružiti skrb bebama i djeci predškolske dobi kako bi se smanjio pritisak na domove. Ministarstvo najavljuje da će početkom ožujka predstaviti projekt kroz koji će se osigurati smješteni kapaciteti za djecu kroz organizirano stanovanje u kućama. Takav već djeluje u Koprivnici i nudi usluge poludnevnog smještaja djece, ali zbog povećane potrebe od početka veljače imaju i cjelodnevni smještaj. Posebno u posljednje vrijeme primjetan porast zahtjeva za smještajem. Mi smo sa 1. veljačem započeli jednu potpuno novu uslugu na našem području i uz financijsku pomoć ministarstva. Tako da smo na taj način barem djelomično smanjili pritisak što se tiče smještaja djece. U Hrvatskoj je trenutačno 1285 udomitelja, a kako bi djeca što prije napustila dom i odrastanje nastavila u sigurnoj okolini i obitelji, potrebno je da se čim više ljudi uključi u sustav udomiteljstva. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Građani Splitskog Kotara spinut protive se odluci gradskog vijeća da se u njihovom naselju odlaže otpad iz centra Splita. Za večera su sazvali izvanrednu sjednicu gradskog Kotara. Nema šanse! Složni su stanovnici Spinuta u srcu Splita. Ljutnju je izazvala odluka gradskog vijeća o postavljanju pretovarne stanice i reciklažnog dvorišta ispred njihovih vrata. Rečeno je jedan kontejner, sad dva. Gospodin Ivošević je spominjao cijelo vrijeme na sjednici jedan kontejner. Mi smo pogledali rješenje čistoće gdje je tu 6 velikih kontejnera i svi ti kamioni kad budu dolazili to će biti iznimna buka i smrad i mi to jednostavno ne želimo i ne želimo dozvoliti. Ne žele iz još jednog razloga. Vlast ovdje planira dovoziti smeće iz centra grada i to tik uz dječje igralište i kuće. Kako će doći kontejner? Puno. Živim u ovoj prvoj kući. Ovo je gdje mi sad stojimo i pričamo, jedini put do moje kuće. Ja se pitam prvo i osnovno kako misle da ću ja prolaziti između kamiona i čekat pretovar da dođem do svoje kuće. Meni smrdi unaprijed. Meni uistinu smrdi prije toga smrada. Mislim da se radi o nekoj zakulisnoj igri, da se obezvrijedi ovo područje koje je biser grada Splita. Plan je izmjestiti pretovarnu stanicu njima pod prozore kako bi se riješile one u trajektnoj luci. Odluka gradskog vijeća je legalna. Tu dileme nemamo. Izabrana je većinom nazočnih vijećnika. I tu se moramo pomiriti. Egzekucija, to je već drugo pitanje. Da li će oni ishodi sve potrebne dokumente da bi se ovdje to ostvarilo? Odluka je donesena na gradskom vijeću i sve je već rečeno. Poručili su iz gradske uprave. Iz uprave koja ih je, kažu, o svemu obavijestila dan prije sjednice. Sutra u 18 sati dogovoren je sastanak između gradonačelnika, predstavnika građana i samim direktorom čistoće, gospodinom Karoglanom, gdje se nadamo da ćemo ovaj cijeli problem riješiti na obostrano zadovoljstvo. Upozoravaju i na niz pravnih zavrzlama. Primjerice, ovaj ulaz kojim bi kamioni trebali proći je tvrde više od 70% privatno vlasništvo. Vidite ovaj beton gdje mi stojimo ovdje. Taj beton ima pravomoćno rješenje od građevinske inspekcije na rušenje. Zašto to govorim? Zato što ti preskonteneri ne mogu doći i stati na ravno zemljište, nego moraju imati čvrstu podlogu. Znači, to je broj 2. Broj 3, to reciklarno dvorište i taj otpad uopće nije po GUP-u. Oni kojima je ova čestica praktički u dvorištu, kažu nam, problem je i pitanje oborinskih voda.
To su potoci koji idu ovuda. I sad zamislite vi kad taj potok od smrada, razni škampi i svega što će se tu presat, to sve dođe nama doslovno u dvorište. Nećemo dozvoliti. Nezadovoljstvo će još jednom izraziti i na tematskoj sjednici Kotara koja je započela u 18 sati. Veselo Šegvić, N1 Split. Idemo sad uživo u splitsku četvrt Spinut gdje traje sastanak građana zbog problema otpada. Tamo je naša Vesela Šegvić. Vesela, što je cilj večerašnjeg sastanka? Pa za početak, Ilija, moram kazati kako je sjednica počela prije nekoliko trenutaka, dakle sjednica Kotarskog vijeća. Ovdje su građane Spinuta došli podržati svi oporbenjaci u gradskom vijeću, a netom prije same sjednice dogodila se jedna mala situacija sa vijećnicom Kotarskom centra, o čemu više razgovaram sa svojim današnjim gošćama, Dominika Bilać i Rozalija Radelić. Dominika će govoriti u njihovo ime nezavisne liste Luke Kovač Levantina. Vječica je kazala kako ste dokumente dobili 8 dana prije sjednice, samo ih niste pogledali. Kako vi to komentirate? Pa prvo dobro večer vama i vašim gledateljima. Što se tiče izjave naše kolegice, mi nismo apsolutno dobili nikakav dokument, niti imamo nikakva saznanja o tome da će biti preskonteneri postavljeni na određeno mjesto. Dakle, ne smatra se da je to nekako vaša greška, možda da ste predvidjeli, da niste vidjeli? Apsolutno nije naša greška. Mi smatramo da je to greška naše kolegice koja je ujedno i kotarska vijećnica i gradska vijećnica, a nije nas ništa obavijesila o tome. I možete li nam kazati, evo čuli smo i u prilogu koji su to ključni problemi, to je odmah pokraj dječjeg igrališta, odmah pokraj kuća, smatrate da bi taj smrad zapravo uništio cijeli Kotar u Spinutu. Sutra se sastajete i sa gradskom vlasti. Koje će biti ključne poruke koje ćete odaslati gradonačelniku Ivici Puljku? Pa vidite, prvenstveno smatramo da se išlo linijom manjeg otpora, da se nije dobro iskomuniciralo sve sa građanima, jer da se dobro iskomuniciralo, možda se ne bi digla ovolika halabuka oko toga svega. Drugo, određeni preskontejneri koji se trebaju postaviti u samoj su blizini stambenih zgrada, tako da jednostavno smatramo da je to neprimjereno i neprikladno i smatramo da ćemo naći neko zajedničko rješenje koje će odgovarati svima. Gradonačelnik Puljak i dogradonačelnik Ivošević kazali su da nema alternativnog rješenja. Smatrate li da će ovo polučiti nekim rezultatom? Pa vidite, ne znam što će dalje biti, mi se nadamo stvarno nekakvom boljem zajedničkom rješenju i eto, to je sve što vam mogu reći za sada, a dalje ćemo vidjeti kako će se situacija odvijati. Jel moguć prosvjed? Vidit ćemo, sve što građani budu htjeli, mi smo tu u njihovo ime i to je to. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Evo, čuli smo i kotarsku vijećnicu. Podršku je također dao SDP koji je partner programski centru u gradskome vijeću. Kaže da će tražiti da se ova odluka povuče sa gradskoga vijeća. Vidjet ćemo što će se događati sa cijelom ovom situacijom, no valja naglasiti kako oni koji sjede u foteljama gradske uprave su nekada upravo na ovako malim stvarima, na kontejnerima, radili svoju političku karijeru. Hvala ti, uživo iz Splita, izvijestila je Vesela Šegvić. A u Rijeci je danas bilo šareno i veselo. Ulicama grada prošle su tisuće maškara na 40. riječkom karnevalu. Sve je pratila naša Lucija Ptičan koja je još uvijek u Rijeci. Kako je izgledala povorka i što se sada događa u gradu koji teče? Ilija, dobrodošli zapravo u Rijeku, najveselije zasigurno gradu u Hrvatskoj. Ovdje su brojni Riječani, no je sve i nevjerojatno veliki broj posjetitelja. Naime, smatra se kako je ovdje više, negdje oko 100.000 posjetitelja iz cijelog svijeta. Danas je međunarodna karnevalska povorka krenula u 12 sati sa Rive i to njih 90 skupina. Trenutačno ovdje na Korzu je prodefiliralo nekih 70 karnevalskih skupina. Još će biti njih 10, kao što sam naglasila, 90 je skupina, 56 alegorijskih kola, 9000 maškarana. Ovdje je veselo, pjeva se, pleše se cijeli dan, zabava će zasigurno biti do jutra. A kako je to danas izgledalo tijekom cijelog dana, predlažem da pogledamo u prilogu. Maštovitost i originalnost ovogodišnjih šarenih kostima atmosferu na riječkom korzu dovelo je do usijanja.
Vatromet boja preplavio je rijeku. Indijanci, šarani zvončari, Mickey Mouse, morčići koji su simbol grada, vragovi lignje. Pokazana je originalnost i domišljatost 9000 maškarana koji su ludovali korzom. Nas je 220, mi dolazimo iz Punta Svetoga Krka i mi smo puntarske lignje, one najveće. Plesa i veselja nije nedostajalo, kako kod onih najmanjih, tako i kod onih u zrelim godinama. Kakva atmosfera ovdje, vama i dalje zabavno? Nikad bolje. Nikad bolje. Mjesecima se pripremao svaki detalj kostima. 85-godišnja Klareta tjednima je dovršavala kostim za današnju ulogu. Bila je kip. Treba puno raditi, šiti i tako, ali volja je velika. Da. Povorkom su ispod šarenih maski, osim Riječana i domaćih gostiju, prodefilirali Italijani, Mađari, Crnogorci, Makedonci, Indici i Malezici. We are representing India and of course our group Bhumika and it's really fun and it's so grand to be out here being part of this whole festivities. We are from Malaysia. I think it's good event actually. Yeah. Sve maškarane u povorci predvodio je meštar Sandi i kraljica riječkog karnevala Maja Babin. Ne da je šušur, nego je energija na vrhuncu. Zašto volim karnevale i maškare? Pozitiva, druženje, prijateljstva, upoznavanje novih ljudi. Nema politike, nema mržnje, nema negative, samo veselje. Usprkos vatrometu boja i dobrom raspoloženju, na površinu je isplivala hrvatska svakodnevnica. S obzirom na broj grupa koje su premijeru Plenkoviću i predsjedniku Milanoviću posvetile pažnju, ove su godine oni hit maske. A ovo je naša svakodnevnica, znači mi smo u korak sa svaki dan. Sa politikom, sa svim društvenim događanjima i koliko oni 365 dana nama neke poruke šalju, mi samo jedan dan. Neka shvate i sami šta im poručujemo. Tu je su ovo Milanović i Plenković. Ne znam gdje ste vi vidjeli tu sličnost. Ovo su naša dva lika koja smo prikazali u luđačkim košuljama. I publici se svidjela takva ideja. Najbolji mi je bio naš predsjednik vlade i predsjednik države u avionu. Da im se smijemo, to zaslužimo. Možda je morali da plačemo. A bolje je smijeh. Drugi pak nisu tako lako mogli izabrati omiljenu masku između 90 skupina maškarana. To je teško za odlučiti. Sve maske su odlične danas. A ona iz Malezije mi je bila prekrasna, Indija. To mi se jako sviđa. Prvi put sam, ali sam oduševljena. Bravo svima, prekrasno je. Oduševljena, vesela, sve za pet. Kako večer bude odmicala, karnevalisti će se morati pomiriti s činjenicom da već u ponedjeljak prvi čovjek grada ponovno dolazi na vlast. Moram priznati da sam se malo i umorio i odmorio. U ovih mjesec dana meštar Sandi je vodio grad. Nadam se da je sve proteklo u najboljem redu, a od sutra vraćamo se onim našim aktivnostima kako što je to uobičajeno. U gradu koji živi za karneval, veselje i zabava očekuje se do ranih jutarnjih sati. U svakom ugostiteljskom objektu pa će vlasnici hotela, restorana i kafića nakon nedjelje zadovoljno trljati ruke. Lucija Ptičar, N1, Rijeka. Vidjeli smo kako je zapravo to izgledalo danas tijekom dana, ali kao što možete vidjeti i večeras Rijeka puca po šavovima, koliko je ljudi ovdje, koliko se ljudi zabavlja, pleše. A što Riječki karneval znači za samu Rijeku, najbolje će nam reći moja gošća, gospođa Antonija Kardum iz turističke zajednice grada Rijeka. Dobar večer, dobrodošli u program N1 televizije. Evo vidimo, fešta traje i dalje, do kada će biti na repertuaru, što nas još večeras sve očekuje. Evo, fešta, ko što vidite, je u punom jeku. Imamo još 10 grupa do kraja međunarodne karnevalske povorke. Nakon toga slijedi tradicionalno paljenje busta za sve loše u prošloj godini, a i onda slijede zabave duboko u noć po raznim gradskim lokacijama u Expo, Delti, tako da u svakom slučaju pravo karnevalsko ludilo. Evo, kao što možemo vidjeti, statistika ide u ruku Rijeke. 22% više noćenja u siječnju nego prošle godine, 44% više posjetitelja. Vidimo i tu je horda ljudi. Jeste li zadovoljni odazivom ljudi? Koliko uopće ljudi ima prema vašim procjenama?
Riječki karneval je vrlo bitna manifestacija i jedan od top događaja hrvatskog turizma. Kao što vidite, broj posjetitelja iz godine u godinu raste, a zadnjih nekoliko godina ga čak ne možemo izmjeriti. Jedan dio gleda uživo, jedan dio putem direktnog live prijenosa, tako da Riječki karneval se vrlo dobro kao brend pozicionirao Rijeku na turističkoj karti ne samo Hrvatske, nego i na turističkoj karti svijeta. Je li danas prošlo sve u redu? Kakva atmosfera ovdje bila tijekom dana? Što vi komentirate iz turističke zajednice? Jeste zadovoljni time svime? U turističkoj zajednici grada Rijeke vrlo smo zadovoljni i evo, sve glasnije i glasnije i nadamo se da će se tako i nastaviti do kraja 40. međunarodne karnevalske povorke. Evo, večeras gradonačelnik Filipović ponovno preuzima ključ grada u ruke. Hoće li sada nakon ovog karnevala ponovno atmosfera biti ozbiljna ili će se u Rijeci dalje nekada nastaviti veseliti i tulumariti? Pa evo, večeras se ključ grada vraća u ozbiljne ruke, u ruke gradonačelnika grada Rijeke, ali samo na kratko do idućeg petog godišnjeg doba. Puno vam hvala. Hvala vam. Evo, kao što smo čuli, s ovakvim odazivom Riječki karnival zasigurno ima blistavu budućnost. Hvala, uživo iz Rijeke, bila ovo Lucija Ptičar. Na kraju dnevnika pogledajmo još kakvo nas vrijeme očekuje na početku novog tjedna. Kristijan Božarov. Dobar večer, poštovani gledatelji. Tople proljetne temperature izmamile su proljetnice na otvoreno, a i dosta ljudi. Iako nedjelja nije bila odveć sunčana zbog oblačnog sustava koji se premještao preko Hrvatske, bila je uglavnom suha i relativno topla, tek ponegdje je zabilježena koja kap kiše. Dobro je da se ovaj glavni oblačni sustav ipak zadržava glavninom sjevernije od Hrvatske, a nešto oblaka što je stiglo bilo je uglavnom suho. Tako će i u tijekom noćnih sati pa i sutra biti većinom suho, u noći možda koja kap kiše u dijelu unutrašnjosti, no sve je to zanemarivo. Sutra sredinom dana lijepo vrijeme. Možemo reći ponedjeljak nam nosi prave proljetne vremenske prilike. U većem dijelu Hrvatske bit će pretežno ili djelomično sunčano. Čini se ipak najsunčanije u Dalmaciji, ali i u drugim dijelovima zemlje bit će tijekom dana dužih sunčanih razdoblja. Noćne temperature u unutrašnjosti uglavnom između 0 i 5 stupnjeva uz većinom slab vjetar. Na Jadranu će te brojke biti nešto više, bliže desetki, uz uglavnom slabu tek ponegdje umjerenu buru i sjeverozapadnjak. Danju proljetno toplo, nastavlja se pritisanje toplog zraka uz jugozapadni vjetar, tako da će popodnevne brojke u većem dijelu unutrašnjosti narasti do 16-17 celzijevih stupnjeva. Slično ili tek stupanj 2 manje bit će i duž obale, gdje će u nastavku dana puhati većinom slab, tek ponegdje do umjeren sjeverozapadni vjetar. U narednim danima u unutrašnjosti i dalje proljetne vremenske prilike. Prva polovica tjedna nosi dosta sunca, svježe noći i tople dane s temperaturama i preko 15 stupnjeva. U drugom dijelu tjedna malo promjenjivije, pa raste šansa i za slabu kišu. Slično i na Jadranu. Prva polovica tjedna nosi puno sunca, topline i većinom suho vrijeme, možda tek na riječkom području koja kap kiše, a zatim u drugom dijelu tjedna nešto promjenjivije uz veću vjerojatnost za oborine. Značajnijega vjetra za sada nema u planu. Da skratimo sve skupa u proljetnu priču, možemo reći da kad se razvedri, ponedjeljak, a i ostali dani nose nam barem djelomično sunčano i toplo proljetno vrijeme. Gledali ste Dnevnik N1, hvala na pozornosti, doviđenja.